sa iskrenim zadovoljstvom i ogromnom odgovornošću stojim ovdje i želim da u narednih par minuta podijelim sa vama neka svoja razmišljanja ponesena riječima najvećeg pjesnika koji kaže: nemoj da ti bude svejedno, od toga se čovjek nikad ne oporavi. I riješila sam da mi ne bude svejedno. Ne pripadam ni jednoj političkoj partiji, ali o svemu što nam se dešava ima mišljenje. Prošle nedelje, na jednom od svojih promotivnih skupova, predsjednik Košarkaškog saveza Crne Gore, je dovedenim nevoljnim saučesnicima izračunao da je od 1997. godine do danas bilo 13 izbora i zatražio od tih istih nevoljnih dovedenih saučesnika da mu daju vlast i 14. put. Neće moći, dragi prijatelji. Stojim odgovorno pred vama kao neko ko se bavi eksperimentalnom fizikom i tvrdim da eksperiment koji 13 puta nije dao pozitivan rezultat za naše društvo neće dati ni 14. niti jedan sljedeći put. Naše društvo je, nažalost, podijeljeno društvo. Naše društvo je, nažalost, uplašeno, zavađeno. A ko nas je podijelio? Njima godine počinju sa 1997. Oni se onih 8 prije ne sjećaju. Mi se sjećamo i mi ih podsjećamo. Oni su nas podijelili na partizane, na četnike, na ustaše. Podijelili su nas na Crnogorce, na Srbe, na Bošnjake, na Muslimane, na Albance, na Hrvate. Podijelili su nas i tako podijeljenim lako vladali. Neće moći, dragi prijatelji. Oni dijele i dalje tako korumpirani, nevaspitani, pokvareni. Oni okreću roditelje i djecu protiv svojih učitelja, protiv svojih nastavnika, protiv svojih profesora. Oni okreću pacijente protiv svojih ljekara i tako zavađenim vladaju. Neće moći, dragi moji. Uz Mladena Bojanića, koja je na svoja pleća preuzeo teško breme podjela, stojimo svi mi do sada podijeljeni, do sada preplašeni, do sada zavađeni. Stojimo mi, ustaše, mi četnici, mi partizani. Stojimo mi Albanci, mi Hrvati, mi Muslimani, mi Bošnjaci. Stojimo mi Srbi i mi Crnogorci. Stojimo, ali uz Mladena ujedinjeni, ohrabreni, pomireni i nosimo svak svoj teret. Za početak, u nedjelju će nas biti više nego njihovih kupljenih, njihovih ucijenjenih i njihovih dovedenih glasova. Sa ovog mjesta poručujem svojim studentima, čula sam ih tamo negdje u dnu sale, i ne samo njima. Poručujem svim studentima Crne Gore da olovkom kojom, tačnim odgovorima,
otvaraju vrata sopstvene budućnosti. U nedjelju otvore vrata zajedničke. U nedjelju odgovor je lak. U nedjelju odgovor je jednostavan. Da, zajedno možemo.